Dragi mladi, dragi vjernici, ako ste pozorno slušali današnje evanđelje, nameće nam se pitanje koje je pitanje svima nama, ali ne obično pitanje, nego pitanje koje je svima nama važno i koje bi trebali znati odgovor. Vidimo danas iz evanđelja da Isus postavlja prvo pitanje učenicima, što drugi kažu, za druge što je On. Mi puno puta ovdje slušamo svjedočanstva različita, slušamo što je Isus drugima u životu nešto napravio. A šta je s nas? Imamo li mi osobne priče? Ili smo stalno pasivni slušači o Isusu? Kako je učinio nekome nešto, a šta je u mom životu? Ko je taj Isus za mene? Zato je to pitanje bitno. Zato je ovo pitanje toliko bitno svima nama da i danas i mi postavimo ono drugo pitanje koje je Isus rekao učenicima. A vi, što vi kažete tko sam ja? Pa i danas kad se to pitanje postavlja, nema ko nije čuo za Isusa. Međutim, kako ga svi doživljavamo? Tko je On za nas? Pa onda ćete čuti oni koji kažu da je Isus bio mudar učitelj, pa ok, neki ga smatraju da je mudar, pa će uzeti neku njegovu mudrost, citirati ga u nečemu, evo ako ništa drugo, ljubi neprijatelje, naš, lijepa je ta moral koju je Isus donio, pa mu se neki dive, kao kažem, ko nekom mudracu, neki ga opet gledaju kao nekog proroka, pa će im poslužiti kao nekakva inspiracija u životu i tako. Ali to nije to što Isus traži od nas. Tko je Isus za mene i za tebe? Imamo li mi jasnu viziju? Mislim da nemamo. A zbog čeg tvrdim da nemamo? Pa zato da je nama jasno tko je Isus. To bi bilo naša glavna briga i pitanje u životu oko čega bi se ja i ti bavili. Mi se u životu bavimo svim i svačim. Koliko snage, energije, života ulažemo, trošimo za uspjeh u školovanju, za uspjeh na poslu, da postigneš ovo, da odgojiš djecu, da izgradiš ovo, da postigneš ono. Jer neke su nam stvari jasne u privatnom životu što hoćemo. Imamo projekte, imamo planove, zato se borimo. A kad bi nama bilo jasno tko je Isus, mi bi se bavili samo njim. Možda smo i mi u crkvi kršteni u ime Isusa Krista, ali se dovoljno nismo okupirali tim istim Isusom. A sve dok ne vidim žar i volju da se bavimo samo Isusom, da smo se okupirali toliko Isusom koliko za ove svjetovne stvari, onda ću reći, aha, koliko toliko nam je jasno ko je Isus. A što nam Isus hoće reći? Da On nije ni mudrac, da On nije ni prorok, nego da je Bog. I to ono što mnogi ne shvaćaju. I sjećate se, prije nekoliko tjedana ovdje je bio čovjek koji je svjedočio svoj put obraćanja s islama na kršćanstvo. I ja mislim da ne znam koliko puta u tom svom svjedočanstvu je ovdje rekao da mu je najteže bilo prihvatiti da je Isus Bog. Jer u islamu je Isus prorok. Više puta je u svom svjedočanstvu to rekao koliko je se mučio da prihvati da je Isus Bog. U evanđelju je slična situacija. Židovi sve znaju o Isusu, čekaju obećanog Mesiju, ali bilo im je samo ovo teško prihvatiti, da je Isus Bog. A kad se kaže da je Isus Bog, onda to znači cijela jedna ispovijest vjere. To je skoro naše vjerovanje da je On Mesija, da će doći u ljudskom tijelu, da će trpiti, da će umrijeti, da će uskrsnuti i sve u to treba vjerovati. Pa Židovima je to bilo teško, zato je se Petar zaletio. A pazite, Židovi kroz povijest znaju, prorok Izaija u 50. poglavlju postoje 3 pjesme o sluzi Jahvinoj, koji opisuju doslovce Isusovo trpljenje
i Isusovu kopu. Unatoč tome što su znali Sveto pismo na pamet, Petru je bilo teško povjerovati. Pa zar ti, učitelju, da ideš da trpiš, pa ga uzima nas samo i odvraća? Znači, oni svi očekuju Mesiju koji će njima kraljevstvo osloboditi. Znači, doslovce misle samo materijalno, misle samo zemaljski i čekaju tog Mesiju. Petar ga prepoznao ko Mesiju. Ok, super, stigo je. Sad ćemo mi, Židovi, biti oslobođeni, bit ćemo slobodni od naših neprijatelja. Niko od njih Isusa nije vidio ko Boga. Niko. Kako ga mi vidimo danas? Za što se mi obraćamo Isusu? Večeras ste došli u crkvu, baziliku. Što iščekuješ ti večeras od Isusa? Što? Što to tebi treba? Je li opet neka zemaljska nakana? Je li opet neka prizemna naša željica? Ili možda da si večeras, evo, iskreno postavimo pitanje, tko je za mene Isus? Je li on Bog? Ako je on Bog za mene, onda mi moramo s ljubavlju biti okupirani ne minutu u danu, nego cijeli dan. Nije svaka molitva samo okreni krunicu ili devetnicu ili molim nešto drugo. Molitva je kad ti je srce stalno u mislima s Bogom. Ne moraš ništa izgovoriti, ali misliš na Boga, misliš na ljubav. Jer ako si okupiran Bogom, ako ti znaš da je on Bog i da je on ključan za spas moje i tvoje duše, onda ćeš se ti okupirati njim. Ali ako on tebi nije bitan kao Bog i spasitelj koji je trpio, umro, uskrsnio i da bez njega ti nećeš doći u život vječni, onda je on i za tebe Isus samo jedna legenda. Onda možda i ti imaš neko tumačenje svojeg Isusa kao nekog dobrog čovjeka koji je hodao ovom zemljom, činio dobra djela. Sada dolazimo do ključnog. Isus razgovara s Petrom i znamo gdje odlazi. Odlazi prema Golgoti gdje se treba dogoditi ovo. Trpljenje, smrt, razapinjanje, uskrsnuće i Petar ga odvraća. Nemoj, učitelj, to se tebi ne smije dogoditi. I ko se ovdje kome postavlja kao učitelj? Znači, vidimo prvi grijeh, kako Petar podučava Boga. Kako Petar podučava Boga što on treba napraviti. Nije li to slika današnjih mnogih vjernika? Kako daju instrukcije kako bi taj Bog naš trebao u njihovom životu ili nekoj situaciji djelovati na koji način. Tako i Petar danas govori njemu, ne, gospodine, ti tamo ne bi trebao ići, odvraća ga. Sad vas ja potičem da razmisliš, sunce moje, da svaki duh koji te nadahnjuje nije sve Duh Sveti. Koliko oni koji se mašu rukama i hvale nadahnućima raznim, a iz ovog vidimo, Petar razgovara s Isusom u istom odlomku, vidimo nadahnuće Sotone, vidimo nadahnuće Duha Svetoga. Prvo lijepo odgovori, ti si Krist, pomazanik. I samo Isus kaže, to ti nije dato samom od sebe. To ti je Gospodin dao da spoznaš i da rekneš. Vidite na dijelu Duha Svetoga. A onda nije prošlo puno kad kaže mu, ne, Gospodine, odvraća ga od Božjeg plana, pa mu Isus kaže, čoveče, tebi nije na pameti što je Božje, odlazi od mene Sotono. Nije mogao gore nazvati svojim neprijateljem. A tu onda vidimo ko tu nadahnjuje. Ko tu nadahnjuje? Koji je to duh? Zato kažem, danas se mnogi razbacuju svojim različitim nadahnućima, ali evo možemo vidjeti samo taj duhovni svijet, kako ga treba provjeravati. Što je sporno bilo u ovome? Pa sporno je bilo da ako čitaš proroka Izaiju gdje tamo opisuje da lice svoga ne zaklanjah, da će biti bičevan, da će biti izrugan i ostalo, a ovdje danas kaže da ne mogu prihvatiti, da im je teško prihvatiti da će Isus to sve doživjeti. Trpljenje i način na koji je Bog predvidio da nas spasi. Znači, Božji plan. Iste scene, dragi vjernici, se događaju ovo što danas u Evanđelju, događaju se i danas u ovome svijetu. Umjesto da Isus bude naš učitelj,
mi učimo njega. Mi smo učitelji. Otvorite društvene mreže. Svi su učitelji. Svi o vjeri nešto govore. Svi su nadahnuti. Ali pola njih je na jednu stvar pogriješila, a to ću reći poslije. Što mi trebamo raditi? Čemu je problem onda ovog istog nauka danas u crkvi? Umjesto da mi, koji dolazimo u hram Božji, dopustimo da Isus nas mijenja, mi želimo njega mijenjati. Umjesto Petar da je odmah omekšao i dopustio da ga Isus mijenja, Petar želi mijenjati Isusa i govoriti mu kud da ide i kako da ide. Danas imate hrpu ovih proroka, hrpu onih vjernika koji isto rade, umjesto da mi dopuštamo da nas Isus oblikuje i mijenja, ne, mi mijenjamo njega. A kad to radimo, u što se mi pretvaramo? Pretvaramo se u neprijatelja Božjeg, a kršćani. Svaki put kad mi pokušavamo mijenjati Boga i njegove planove ili preuzimamo vodstvo, mi se promičemo u njegovog neprijatelja, iako si kršćanin. A zašto to tvrdim? Pa zato što lijepo možeš vidjeti da Isus više puta upozoravao na takve stvari. Ako gledate izvorno, ovo odlazi od mene sotono, izvorni prijevod bi bio idi iza mene. Idi iza mene. Znači, unatoč pogrešnom nadahnuću Petrovom, Isus ga se ne odriče. Isus mu nije rekao odlazi od mene skroz, ne želim te vidjeti. Nego izvorni prijevod je bio idi iza mene. Zato sam rekao ne možemo mi Bogu govoriti kako i što da radi. Mi trebamo ići za Bogom. Ako ste čitali Sveto pismo na više mjesta, tamo kaže dođi i slijedi me. Ne kaže Isus dođi, idi ispred mene. A mi idemo ispred Isusa i još bi mu diktirali, govorili što treba napraviti. A kad to radimo, zato se i promičemo više u Božje neprijatelje nego Božje prijatelje. Mi želimo nekog Boga po svojoj mjeri, ko Židovi. Da očisti naciju, da očisti od neprijatelja, a tako i mi nekada. Želimo nekog Boga po našoj mjeri. I to je to. Zato se često promičemo u neprijatelje. Umjesto u određenim životnim situacijama, umjesto da se mi prilagođavamo Bogu, mi pokušavamo prilagoditi njega. Priznajmo si koliko nekad u nekim situacijama životnim se borimo. Ne želimo prihvatiti tu situaciju. Ne želimo prihvatiti da se to meni događa. Ne želim prihvatiti da me Bog možda usmjerava u tom smjeru, ali ne želim prihvatiti. Borim se. I onda pokušavamo, kažem, svojim snagama prilagoditi Boga našim potrebama. Zato je važno ono što Isus kaže. Hajde za mnom, Petre. Nije ga se odrekao. Neće se Bog ni nas nikog odreći. Ali moramo shvatiti da je Bog Bog. I da ga prihvaćamo. Zato sam rekao, ako smo mi sigurno odgovorili na to pitanje tko je Isus, onda nama neće biti teško ići iza njega. Nećemo se mi boriti hrvat s Isusom da zauzmemo njegovo mjesto. Možda bi mi uzeli Isusove moći, snagu i darove Duha Svetoga, ali križ ne bi koji Petar i Židovi. Koliko oni vjernika koji danas jesu kao vjernici ili su kršćani, uzimaju Isusove darove Duha Svetoga, razmeću se, fale se, ali križ i trpljenje vidiš u njihovim govorima. Nema. A kako je onda to nasljedovanje Isusa? Kako onda to hodi iza Isusa, a on nam pokazuje u kom smjeru treba ići da bi se uskrsnulo. Vidite koliko je te stvari važno razumjeti tko je za mene Isus. O tome ovisi i tvoja molitva, i tvoja borba, i tvoja volja i sve. Koliko sam puta rekao, vi mladi, kad pokušavate neki grijeh se odreći ili nešto,
Nećeš ti izdržati ništa ukoliko ti Gospodin ne dadne milost. Sad dolazimo do onog ključnog problema. Možemo se smijati Židovima da nisu razumjeli, Petru, cijeloj biblijskoj povijesti. Ali Isusov je nacrt bio jasan. Ja odlazim tamo umrijet, razapet bit, uskrsnut i pobijediti grijeh, da vas mogu spasiti. Isus je to napravio. Međutim, kako ćemo, sunca moja, protumačiti danas ove moderne neprijatelje Isusa Krista? Sad neko se sablazni na tu riječ da smo neprijatelji Isusa Krista. Jesmo svaki put kad niječemo Isusovu crkvu. O čemu govorim? Ako je Petar htio zaustaviti Isusa, crkva je produženo tijelo Isusa Krista ovdje na zemlji. To što mnogi imaju problem s crkvom, kao zgradom, institucijom, to je vaš problem nerazumijevanja sadržaja vjere. Crkva nije zgrada. Crkva su sakramenti, ono što Isus ostavio svoju snagu. Dakle, kao da je Isus fizički živ. To je crkva. I kako onda neko može reći da je Isus za njega Bog, da ga voli, da mu je on spasitelj, a onda kaže ovu zapovijed ću vršiti, ovu neću. Dokle god to radiš, ti se promičeš u neprijatelja Božjeg. Da li ti mogu prihvatiti tu zapovijed ili ne mogu, jer ti ona smeta u crkvi? Jer kako si onda ti vjernik koji ljubi Isusa Krista, a njegov moral koji je uspostavio u crkvi, ti danas ga želiš miješati? Ovu zapovijed ćemo opsluživati, ovu ćemo izbaciti. Ovo je sad grijeh, ovo nije. Pa nisi ti mjerilo. I dok se okomiš tako na crkvu, i dok se okomiš na moral koji je Isus po Svetom pismu uspostavio, a ovo naglašavam namjerno zbog onih koji misle da moral izmišljaju svećenici, biskupi i papa. Svaki moral je u crkvi donešen po Svetom pismu, po riječima Isusa Krista. I kako onda možemo reći da ja volim Isusa, da sam ja razumio ko je za mene Isus Krist, a onda ću se okomiti na crkvu i moral i pokušavati pritiscima ga mijenjati. Vidite onda da nisi odgovorio jasno na pitanje, da je za tebe Isus i dalje neka legenda, neka sporedna uloga, jer da je za tebe Isus Bog, tebi ne bi bio problem obdržavati Božje zapovjedi. Jer one tebe vode u slobodu, a ne u ropstvo. Razumijete? Što je crkva? Isus živi koji danas živi, on je glava crkve. Govorim u duhovnom kontekstu. Znam da mnogi odmah kad spomeneš crkvu vide zgrade, instituciju i hijerarhiju. A kad bi to crkva bila, onda ne bi bila Kristova crkva. Onda bi bila firma. Ali ovdje ipak 2000 godina je vodi Isus koji je živ. I onda zato ne možemo igrati se tako, jer se tako promičemo u Isusove neprijatelje. Svi oni koji pritišću da mijenjaju moral Božji, mnoge su crkve, ne kažem katoličke, poklekle pod tim pritiskom. Ogroman je pritisak danas na crkvu da se mijenja moral, zakoni, odobravanje i ostalo. A zašto? Kome je to važno? Važno je neprijatelju. Važno je neprijatelju. I zato mi koji smo kršteni u Isusa Krista i koji smo u crkvi, ne možemo prihvatiti duha ovoga svijeta. Jer ti voliš tog Isusa ili ne voliš? Jer što onda dolazimo? Dolazimo do odgovora lažne duhovnosti kod hrpe vjernika. Lažna duhovnost, lažna pobožnost. A o čemu se tu radi? Kad vidiš da onaj koji tvrdi da je vjernik, a ima vlastitu sljepoću i ne vidi što njega duhovno ubija, buraz, kako ti onda možeš biti mjerilo? Ti živiš u grijehu, tebe grijeh zaslijepio i ubijate i ti se baviš promjenama Isusovog morala. O, fino. Kaže kod proroka Jeremije, oni koji traže iskreno Boga, oni će ga i naći. A kad ga ljudi traže? Prorok Jeremija govori kad su bili u babilonskom sužnjanstvu, tražit ćete me i naći ćete me, jer ćete me tražiti svim srcem svojim. Danas imamo vjernike
koji Boga traže srcem ili ga ne traže nikako. Ako mi, sunca moja, srca ne uključimo i ne budemo živjeli vjeru našu i odnos s Gospodinom srcem, sve drugo bit će ko da smo robovi, ko da imamo šprancu po kojoj vjerski, moralno, ne znam kako da kažem, živimo. Ali to Gospodin od nas ne želi. Sveti Franjo Saleški o tome jako puno govori, koliko je pomutnje na području duhovnosti. Svi su danas duhovni. Samo pitam se kojim su duhom ispunjeni. I ne može se svaka pobožnost izvanjska nazvat duhovnošću. Ne može. Zato Sveti Franjo Saleški o tome govori da su to kipovi i sjene pobožnosti. Kad Sveti Franjo Saleški kaže o tome, znate na koga misli? Da su kipovi i sjene pobožnosti. Na primjer, na one ljude koji će danas postiti od kruhu i vodi, a prvom onom kojim živi pije krv. Bolje jedi meso, nemoj piti drugom čovjeku krv. Imate oni koji će se faliti kako čine dobro, a ne može oprostiti rođenom bratu i neće mu oprostiti. Sve to izgleda na izvana pobožno. I nije tako, zato Sveti Franjo Saleški kaže da su to samo izvanjski kipovi i sjene pobožnosti. A mi volimo olako okarakterizirati takve ljude da su full pobožni. Šta to znači pobožni? Jel Isus voli vanjštinu? Ma Isus traži tvoju ljubav, jesi ti goriš za Isusa? Ako ti goriš, onda je tebi to ime Isus ovdje i ovdje konstantno. Ne vanjština. Ne vanjština. Hvala Bogu da imamo pobožnosti i da naše srce mora odašiljati vanjske znakove, a prvi znak bi bio malo blagosti, osmijeha, ljubavi prema bratu čovjeku. Pa da onda ne budemo samo religiozni, pobožni, bez sjene, kao sjene i kipovi, bez imalo ljubavi. Mučiš se. Nemaš taj osjećaj. Zašto ne moliš Boga za strast? Zašto ne moliš Boga za strast prema Bogu i njegovoj ljubavi? Ako vidiš da si ohladio, moli Gospodina ovo što kaže prorok Jeremija, svim srcem. Uzmi danas, ako si već odlučio biti izvanjski pobožan, pa kakva ti je god pobožnost, ali je moli za sebe. Deo kreni 1/19 za sebe. Da ti Gospodin zapali srce. Da samo odgovoriš na ovo pitanje, tko je tebi Isus? Da se zatelebaš u njega i da misliš 24 sata, da ti drugi vragovi ne padaju na pamet. Vi imate vremena glad Gospodina savršenog, evo vas na ovoj društvenoj mreži, evo vas tamo, pa da toliko imate vremena za ovog savršenog na križu, to bi bilo ekstra. To je samo jedna od šoumena koji nas zabavljaju u ovome svijetu. I koliko ponuda od sporta, od svega, da mi na kraju nama dan prođe. Nemamo vremena ni za što, trči od treninga do treninga, od ovoga, od kuharice, da ne nabrajam, više neko da reklamiram ovdje serije. Ali samo što hoću reći, vraćamo se na početak propovjedi, tko je za mene Isus Krist. Amen.